Znaš šta, ja ću danas napraviti nešto što još niko nije. Pitali smo Krešu koja mu je omiljena Danijelina pjesma i rekao je... Dobro je. Dobro je. Jel ti znaš tu pjesmu? Da, ja. Jel ti znaš tu pjesmu, ne? Ja i malo znam. Dobro, ja ću pozvati Zokija Mišelongina da nam se ovdje pridruži. Zoki, sjedni na moje mjesto. Hvala ti. Do sad smo gledali Ivanu i Krešu kako pjevaju zajedno. A sad da vidimo kako bi išlo u ovom glazbenom žanru, u kućnom ogrtaču, Danijela i Krešo. Krešo, daj, to je zlo. Ne trebaš se ovako, sišću ja pokraj tebe i ovako, slušaj, ovako ću te sakrit, da ti nije panika. Ne spada ovi intro video, jel? Dobro. Kad mi mahneš iz daleka, ja znam što sutra mene čeka. Mi sve od ruke krene, hej! Dobro je, dobro je. Moja ruga krila dobije. Neka je, neka je. Hej, proću pješke posvjeta ja. Kad znam da sam ti u mislima. Još! Proću pješke pola svijeta ja, kad znam da sam ti u mislima. E, ako ovo nije čista desetka na kvadrate. A Krešo, dragi. Meni je sad jasno zašto on bio tvoj favorit, apsolutno. Zbog čega? Pa, ti mi reci. Zbog energije. Dobro. Energija je bila vrhunska. Krešo, hvala ti puno što si bio naš gost. Još jedan veliki pljesak za ovo senzacionalno izdanje. Moram priznati da niko još nije imao takav veliki ulaz kao ti. U ponedjeljak je bila Met Gala. Met Gala je bila u Americi. Mi smo imali svoju Met Galu zahvaljujući Kreši.